zapravo, pardon. Posljednjih godina smo svjedoci da se naša dalmatinska obala prekomjerno izgrađuje. Nema jasne strategije, nema jasnih ciljeva. Prostorni planovi se donose hirovito. Bez cilja i takvo stanje je apsolutno neodrživo. Vizure naših mjesta se nepovratno mijenjaju. Naša mjesta postaju moderne favele sa raznoraznim kockama, ako ih tako možemo nazvati. Jedan komičar je prije par godina u jednoj emisiji rekao da bi bilo možda najbolje da se Velebit zaravna i da imamo jednu lijepu, veliku rivu i da smo mirni. Ja mislim da se Velebit neće zaravnati, ali nažalost da smo u opasnosti da se naša obala pomalo betonira i poravna. Jezerima, gdje mislim da smo na vrijeme, to jest da je gospodin Miro na vrijeme krenio sa ovom peticijom da se donekle spriječi uništavanje ovog malog dalmatinskog mjesta. Došli, hvala predstavnicima Mosta, hvala mojim mještanima koji su nas došli isto podržati i koji su potpisnici peticije protiv devastacije koju vidite iza nas. Od 700 mještana, 270 je potpisalo peticiju, to je jako veliki broj s kojim moramo krenuti u borbu protiv devastacije. Ako ne krenemo oma sad jer je 5 do 12, postaćemo samo slomljena splav na bijesnom moru urbanizma. Mještana Jezera, nije bilo druge nego doći ovdje i dati potporu ovim ljudima, oni najbolje osjećaju što se zbiva na njihovom terenu. Ja ću samo problematizirati sljedeću činjenicu. Mi danas u Hrvatskoj imamo 250.000 kuća za odmor. 80% od tih kuća je u stranom vlasništvu. Nikakve kontrole nad tim nema jer to nisu zapravo kuće za odmor, one se i rentaju. Izbjegava se plaćanje poreza od 13%. Koristi se komunalna infrastruktura jedinice lokalne samouprave i radi nelojalna konkurencija malim iznajmljivačima, mještanima ovoga, pa tako je ovo Jezera. Još jednom mještanima Jezera, ustrajte na ovoj borbi, u nama, u Mostu ćete uvijek imati potporu, evo i sa saborske govornice, ja obećavam da ću ovome slučaju progovoriti. Hvala lijepo. Neko drugo večer, doviđenja drugom zgodom, kad se vrati milim brodom. I doviđenja, eto, neka važi, ili me čekaj, ili sreću traži.